Poštovani gledatelji, dobar već u emisiji 1 na 1. Nedavno nam je stigla obavijest o tome kako će poskupiti karte na Lokrum sa 150 na 200 kuna. Drastično poskupljenje rekli bi neki, a ovi neki drugi bi spomenuli kako je zato itekako ima argumenata. Večeras ovo, ali i o brojnim drugim temama, razgovaram sa ravnateljem javne ustanove Rezervat Lokrum, Ivicom Grilecom. Dobar večer. Dobar večer vama, dobar večer vašim gledateljima. Evo, prošlo skoro 2 godine da ste došli na poziciju ravnatelja, prvi put nam gostujete, a mojde onda iz onog samog početka. Odakle vi na poziciji ravnatelja? Bio natječaj, ja se javio, izabran i to je to. Onako, vrlo kratko, jasno. Imate naravno struku. Pa imao sam neku ambiciju tu, izabran sam, 2015. nisam, sada jesam i to je to. Koliko ste zadovoljni tom pozicijom? Nije više toliko nova, ali evo, skoro 2 godine, kažem se. Pa ja sam zadovoljan, ali najvažnije je jasno da građani budu zadovoljni rezultatima rada, na kraju nije ništa drugo bitno. Bila je dosta široka rasprava na gradskom vijeću kada ste se vi birali. Kako ste vi to, jeste li pratili cijelu tu raspravu? Je li vam to bio stres? Pratio sam, pa stres, ne stres. To je izazovan posao, kažu da je to jedna od najužarenijih fotelja, pa onda to ide s time i to je to. Pritisak veliki. Pritisak veliki, 120 gornji, 80 donji i to je to. Odlično. Pustit ćemo sad vašu izjavu. Vi ste izabrani u travnju 2018. kada ste tek stupili na dužnost. Iznijeli ste otprilike svoj plan i program. Da. Sad ćemo poslušati pa se vraćamo u studiju. Dakle, moji prvi koraci su da podržim sezonu koja je snažno krenula. Vidimo da se klima mijenja, da se temperature mora 21, pa je sve više posjetitelja i kupača. Znači, mjere te su ograničene i upućene na to da odmah radimo. Znači, od tih nekih stvari za koje je javnost najviše zainteresirana, mogu reći da će u sljedećih par dana biti montirane nove i bolje skalice. Nešto se duže čekalo na njih, ali smo u skladu sa interesima zaštite prirode išli na to da zahvat u prostoru bude što jednostavniji, tako da se neće kopati nove buže da se one ugrade u prostor. Isto tako i dužurni sastanci sa Društvom prijatelja Dubrovačkih starina sa ciljem da vidimo situaciju na Fort Royalu, da izmjestimo što je moguće više u kratkom roku u sljedeća 2-3 tjedna šuta koji je preostao iz istražnih radova. Dalje slijede sastanci sa Zavodom za obnovu Dubrovnika da pokrenemo i intenziviramo naše akcije u smislu obnavljanja samostana. Žurni sastanak već sutra ujutro u 8 sati sa inspektoricom zaštite prirode da vidimo dokle su dogurali svi ti naši predmeti, što smo mi napravili, što smo mi trebali propustiti napraviti, što to možemo u kratkom roku, a što ćemo to morati napraviti za sezone, jer sezonu ne smijemo ugrožavati i cijelo vrijeme promišljanje o tome što to može biti bolje u idućoj i idućim sezonama. Jel? Evo ga, čuli smo vašu izjavu od prije gotovo 2 godine. Koliko ste zadovoljni onda učinjenim? Ja sam zadovoljna. Ovo sve ste nekako izlistali što biste učinili i jeste li sve ostvarili? I to smo sve ostvarili. Konkretno, ja se nadam da će Fort Royal se početi vrlo brzo raditi. Imaću baš idući tjedan sastanke na tu temu. Mislim da je sad u pitanju samo izdavanje građevinske dozvole. Mislim da DPDS, gdje smo mi korisnici, nije obveznik javne nabave, tako da će oni to vrlo brzo ugovoriti. I onako kako sam u ove 2 godine naučio, to će biti napravljeno u određenom roku i vrlo kvalitetno kako to DPDS godinama radi. Što se tiče suradnje sa ZOD-om, Benediktinski samostan, vi znate da među vremenu je taj proces vrlo intenziviran, da smo izvršili arheološko-konzervatorske istražne radnje. Prije godinu dana su otprilike krenuli. To su bili krenuli, pa su bili završeni, pa je bio otpad koji smo uspješno i makli iz tog samostana, jer se 4200 kvadrata desetljećima taj otpad skupljao. Pa smo i to izmjestili otamo. Konzervatorski elaborat je sada dat na mišljenje konzervatorima. Očekujemo njihovo očitovanje. Potom će povjerenstvo iznijeti detaljnu namjenu tog prostora. Planirali smo u ovoj godini 2,3 milijuna kuna na izradu projektne dokumentacije do nivoa idejnog projekta. Iduću godinu imamo rezervirana i planirana sredstva za glavni projekat. Potom bi to trebalo prijaviti na EU fondove i znači, kasnije... Znači, očekujete ipak njihovu pomoć, budući da je investicija oko 150 milijuna kuna, se govorilo o obnovi samostana. Znači, konzervativna procjena, a to je i odgovor o politici cijena ustanove, je 67 milijuna kuna, a druge dosežu i do 150.
bit će koliko će biti, to će pokazati postupak javne nabave, a naše je da to napravimo, obnovimo, damo sugrađanima i posjetiteljima na korištenje i da interpretiramo svu vrijednu prirodnu kulturnu baštinu kojom ova javna ustanova upravlja. Jesu li radovi već trebali početi? Nekako nam se činilo kad su krenula ta arheološka istraživanja da je tu negdje. Preambiciozno je to bilo, treba 2 godine za izradu projektne dokumentacije i bolje da se to temeljito napravi i kvalitetno, jer to će onda biti za 10 ljeća ispred nas. Onda je bila spomenuta inspektorica zaštite prirode, jer zna se da smo mi posebni rezervat šumske vegetacije. Ti razgovori su se odnosili na jedan deponij koji se 10 ljećima tamo klanjao. Mislim da sam ja imao 13 dana da to napravim, što je bilo nemoguće. Uspjeli smo argumentirati i dati razloge za prolongiranje. Potom smo i taj deponij sanirali i više ga nema. Baš su ovih dana konačno, kad smo vidjeli da je sukcesija odradila svoje, skinuli tu ogradu, a to je lokalitet iznad Mrtvog mora. Puno je ulaganja na sam otok Lokru, doga ćemo se dodirnuti malo u drugom dijelu emisije. Kako vas je stanje zateklo kad ste tek došli na poziciju direktora? Je li vas iznenadila birokracija i kako su stanje ostavili vaši prethodnici? Pa javna uprava uvijek može. Nekoga ko je formirao se u 17 godina u privatnom sektoru uvijek iznenađuje. I dan danas mi iznenađuje. U kojem smislu? U svakom smislu. Ali treba se s time nositi, treba procedure i zakonski okvir poštivati. Ja sam vrlo brzo bio i, odnosno naša javna ustanova, i pod revizijom i taj postupak je okončan nedavno i mislim da smo ispunili sve uvjete, očekujem revizorski nalaz, tako da je to možda najbolje. Nema straha nikakvog od tog nalaza? Ma ne, ne, ne. Malo se to produžilo jer smo paralelno s time i proveli sistematizaciju koja nam je bila alat s adekvatnim kadrovskim rješenjima da ostvarimo ciljeve i zadatke koje je revizija stavila pred nas. Dakle, pitala sam kako su stanje ostavili prethodnici. Je li bilo nereda, tako što kaže, su li ispadali kosturi iz ormara i slično? Lijepa je to konstrukcija. Ja bih rekao sljedeće. Iz principijelnih razloga to ne bih komentirao. Znači da je bilo nešto? Da nije bilo ništa, rekli biste sve ne, bilo principijelno. Sjajno. A reću i sljedeće. Gospodina Petrušića nisam poznavao, a gospodina Tevšića nisam u kontaktu i ne poznamo se. I možda sam imao nekako određeno mišljenje o tom radu na početku svog mandata. Sada kad vidim i razmišljam u kakvim okolnostima i s kojom količinom obstrukcije se može čovjek sresti na ovoj poziciji, pozitivnije gledam na taj rad. Na rad Marija Tevšića? Da, na prethodnog ravnatelja. I u tom kontekstu naš je jedini zadatak da ostvarimo ciljeve i zadatke i da s nama bude zadovoljno upravno vijeće, gradsko vijeće, to je to. Nedavno je odbačena kaznena prijava protiv Marija Tevšića. Pala je sjena naravno na vas, odnosno sumnja na vas kao da ste vi podnijeli. Jeste li je podnijeli? Ja. 100% nisam, a ja mislim da su i njegovi istupi na društvenim mrežama to potvrdili. Kako gledate na to da je podnesena kaznena prijava, na nešto što je očito ispalo na kraju u redu? Bojite li se vi toga? Kako ja gledam na to? Prvo, mislim da čovjek nije kriv dok mu se ne dokaže. Drugo, ja osobno mislim da je to bilo nepravedno, nepošteno i neutemeljeno, a koliko čujem, tako je to i potvrđeno. A ko je to podnio, zašto i kako, to su već legende. Znate tko je podnio? Znam li? Ajde da rečem da ne znam. Dobro, ne vjerujem vam ni riječi kad to tako kažete, ali nema veze. Prećemo preko toga jer očito, kako ste rekli, principijelno neke stvari ne želite otkriti, ili tako? Pa, slušajte, evo, mislim da je korektno prema prethodnom ravnatelju to što sam rekao. Tako mislim, iza toga stojim i drago mi je da je ta prijava odbačena. Kako izgledaju sada vaši radni dani kada je zima, kada je ipak malo manje odlazaka na Lokrum? Idete li vi na Lokrum stalno? Da, ja stalno idem na Lokrum. Rijetko kad ne odem. Bit ću i ovu subotu. Bio sam prošlu subotu, nedjelju, pretprošlu subotu. Radni danima to nema potrebe spominjati. Zašto? Općenito zašto idete tako često? Ljudi misle, pa je sad možda prilika, aha, sad je malo stalo. Ne, upravo je obrnuto.
mi smo u sezoni otvoreni sa svim drugim aktivnostima, jel tako, posjetiteljima, naši najmoprimci davaju određene usluge, a van sezone, a to je sada na našu sreću sa dobrim sezonama oko 4,5 mjeseca, su sva juga, sve bure, sve nevere, stanja mora, kiše, jel tako, isto tako su tada preraspodjele radnih vremena, godišnji odmori, ali je tada i provođenje svih projekata i svih aktivnosti da bi se to na otvaranjima i kroz sezonu napravilo. Znači više radite zimi nego ljeti? Pa, puno, puno više se radi na tom, na taj način. Dobro, onaj neki povod, naravno, za poziv vas u ovoj emisiji, bilo je to najavljeno poskupljenje. Sa 150 na 200 kuna povratna karta. Za građane ide, za građane sa pokazom sa 10 na 20 kuna, ali se povećava uduplo broj gratis odlazaka na lokrum. E sad nam pojasnite razlog tog poskupljenja. Pa, ajmo reći ovako. Definitivno je bila ideja da naši građani to ne osjete. Da naši sugrađani imaju benefite kao što su i do sad imali, a vjerojatno ću u perspektivi imati potpuno besplatan pristup. Pa smo u tom kontekstu, kao što znate, dali smo određeno priopćenje, obzirom da može biti i nismo pratili taj cijenik sa tom marketinškom akcijom, da je do sada bilo 2, uglavnom 4 gratis odlaska, sada ih ima 8, svih 8 mjeseci, tad je to bilo kumulativno do 30, sad je to čak 64, više nego duplo. Vezano za cijenu ulaznica, stvar je dvojaka. Ako mi ostvarujemo određene projekte, rezultate i vraćamo uloženi novac u otok i ako se to vidi i bude vidjelo, a to se mora vidjeti i vidjet će se ove godine, onda je jasno da nam trebaju značajna novčana sredstva. Isto tako, cijena je, kao što smo i rekli u nekim drugim istupima, jedan od alata upravljanja sa brojem posjetitelja. Ja vjerujem da naši sugrađani znaju da smo mi svojevrsni nacionalni park ili park prirode 680 metara od gradskog porta. Isto tako, vjerujem da su čuli kako postoji sad već određeni za antropološkom utjecaju izložene prirodne vrijednosti u Hrvatskoj, kao što su Plitvice ili Krka, i disperzija cijena, visina cijena, prodaje karata kroz vrijeme, kroz dan i tako dalje, kako bi se bolje upravljalo sa brojem posjetitelja. Koliko ima posjetitelja Lokrum godišnje? Pa, ta brojka se vrti trenutno neđe oko 260.000 posjetitelja. Imate li neki ciljani broj do kojega biste htjeli? Pa, ciljani broj ćemo u okviru plana upravljanja i u okviru ovog evropskog projekta i akcijskog plana upravljanja posjetitelja morati skoro definirati. Da li će on biti izražen određenim brojem ili će se on izraziti opisno, ja o tom u ovom momentu neću prejudicirati, ali bi samo završio onu prethodnu rečenicu vezano za Krku, pa ja mislim da javno zna da tamo se sada više ne mogu koristiti određena područja jer se mora stanje prirode popraviti. Znači, dokle god mi kroz monitoring i istraživanja, inventarizaciju stanja prirode dokazujemo da je stanje prirode dobro, da njome dobro upravljamo, onda je sve ok, u redu i za sad je to tako. Svakako je neporecivo kolika je vrijednost samog Lokruma, kažemo zelena je oaza i slično. Kad kažemo povećanje cijene, pojedinci bi očekivali onda povećanje i nekog sadržaja, povećanje neke određene vrijednosti. Brinete li se da će pojedinci koji kupe tu kartu koja je gotovo 30 eura, 20 i nešto eura, ako preračunamo onako eure, da će reći da nisu dobili određeni sadržaj, nisu dobili određenu vrijednost za te novce? Jedino tržište da je odgovor na to pitanje i mi sigurno nismo, po mom sudu, razlog dolaska u ovaj grad. Mi smo treća jednodnevni izlet nakon posjeta zidinama i gore žičare. Mi smo tu valjda na trećem mjestu. Pratit ćemo zadovoljstvo naših posjetitelja i njihove reakcije. Svakako, na koji način imate neki sistem? Pa pratimo prvenstveno ocjene i radit ćemo ankete i isto tako, ono što ste me pitali, svakako moramo vratiti da taj doživljaj boravka na Lokrumu bude pravi, zadovoljstvo sa cijenom. U tom kontekstu vi svi znate da ćemo obnoviti botanički vrt. Ja nisam još čuo ko je to obnovio botanički vrt. Vrijednost tih radova je 3,8 milijuna kuna.
Ja ovdje, ako je sad prilika, mogu spomenuti da nema govora da to neće biti na vrijeme napravljeno na otvaranju sezone. Znači ožujak, odnosno početak travnja. Da, planirani početak sezone bi trebao biti 11.4. i svi su preduvjeti i stanje radova tako da je to neupitno. A ostali sadržaj, čime mislite da bi se trebali posjetitelji lokruma onako pozabaviti? Pa, u tom kontekstu sve izložbe koje imamo, Game of Thrones i Legende o Lokrumu, bit će isto takve kakve i jesu. Benediktinski samostan, mislim da ne možemo u kratkom roku dići u neko bolje stanje. Naši najmoprimci, koliko vidini u komunikaciji s njima, podižu razinu svoje usluge. Tako da mislim da će tu biti dobro. Ono što smo žurno morali napraviti, to je izgradnja hidranske mreže visoke zone, jer mi u momentima vršnih pritisaka imamo i do 2.500 posjetitelja, odnosno što nas, što naših najmoprimaca, sugrađana na otoku, a kako vidimo, požarni rizici s obzirom na stanje šume se samo povećavaju, ekstremne temperature, sušna razdoblja. Tako da, znači sigurnost posjetitelja, sigurnost je posjetitelja na svakako na prvom nivou. Ja vjerujem da je javnost primijetila da će naša dva legendarna broda, Zrinski i Skala, su svake godine pa prosto čak i u boljem stanju. Mislim da se ta ulaganja isto tako vide. Mislim da je to jedna materijalna kulturna baština koja će, iduće godine slavimo njihov 50. rođendan, pa ćemo to na jedan način i obilježiti. A ja vjerujem da je njihov boravak u portu svojevrsna vrijednost za grad, da je njihovo prometovanje i prolazak ondje na Porporeli na Kašama jedan česti kadar ovoga grada i da svakako doprinosimo i na taj način. Nedavno ste objavili svoj financijski plan za 2020. Očekujete dosta velike prihode, čak 40 milijuna. Koliki su bili prošle godine? Prošle godine su bili neđe na nivou, čini mi se, 30 milijuna 800.000 kuna. Prethodnu godinu su bili 29, čini mi se, 300, onu prije 24.700. Ulaznice su otprilike glavni izvor prihoda, ili tako? Da, oni su daleko naš najveći dio prihoda i ja vjerujem da ćemo sva ta sredstva uložiti u prethodno spomenute projekte. I još njih, naravno, kojih ćemo se dotaknuti. Tako je, tako je. Što se tiče vas, špekuliralo se dosta o vašem odlasku prije nekoliko mjeseci. Spominjali su se tu različiti bonusi koji su se isplaćivali bez posebnih argumenata. Gotovo je bilo kao da uistinu odlazite sa tog mjesta. Kako ste se vi osjećali u tom periodu? Odlično. Niste bili pod stresom, neću reći pod pritisak, da mi ne biste govorili brojke. Jednostavno ide s ovim poslom. Što se tiče toga, ja stojim iza odluka koje su bile u tom kontekstu donešene. Radilo se određenom broju prekovremenih sati. Ta tema je vrlo komplicirana i neka stanja su zatečena i nisu se mogla riješiti bez adekvatnog brojnog stanja i kadrova. A to nismo mogli i htjeli raditi prije nego smo proveli sistematizaciju. Naša sistematizacija je prošla i provedena sa 1.11. prošle godine. Ja sam neka stanja zateko i uvijek imaš ili na jednoj strani dobivaš ili na drugoj kritiku. Dobro, ne možete na nekom običnom primjeru otprilike objasniti primjer zašto su se isplaćivali ti prekovremeni? Evo, mogu. Na dva primjera gdje ih je bilo najviše. Znači, plan protupožarne zaštite. Mi smo svrstani odlukom Ministarstva unutrašnjih poslova u drugu B kategoriju rizika. Naslonjeni na tome drugi akti doveli su nas do toga da moramo u tijeku sezone i u vremenu otvorenosti za posjetitelje imati 5 vatrogasaca u službi. Naš protupožarni plan predviđa da u 20 minuta ta posada od 5 vatrogasaca, jedan ostane na zapovjednom mjestu, komunicira sa svim nadležnim tijelima, institucijama i vatrogascima na terenu, kojih 3 odmah ide gasiti požar, jer je zadaća naše službe tamo rana detekcija, inicijalno gašenje, brzo gašenje inicijalnih požara. Četvrti član te posade sa gumenjakom ide u 2 turnusa po ukupno 2x6, 12 profesionalnih vatrogasaca i oni se bore sa tom neželjenom pojavom. Kada vi vidite da morate to imati, kada to ostvarujete sa manjkom broja ljudi, jasno je da ljudi imaju prekovremene. To je jedan i najveći razlog. Ima ih 3. Drugi razlog bio
koje smo riješili donošenjem novih akata i u skladu sa zakonskom procedurom, gdje smo imali pogotovo u zimskom periodu gomilanje radnih sati u toj službi i u službi čuvara prirode. Kada bi oni ostali zatvoreni na otoku, što je jedna neugodna situacija. Jasno da ljudi treba biti... Zbog vremenskih neprilika. Zbog vremenskih neprilika, kada se ne može prići o tom. Jasno je da ti ljudi trebaju biti plaćeni za to. Ali isto tako jasno da zakon o radu ne pozna rad kontinuitetu od 72 ili 80 ili 90 sati. Pa je tako kroz naše akte ustanovljeno i zakonski utemeljeno pasivno dežurstvo. Ljudi su plaćeni adekvatno, zadovoljni su, nisu ništa izgubili, ali to se ne smatra radom. Zašto se onda digla tolika buka oko toga? Ispalo je kao da je uistinu ne veliki. Ovo sad što ste ispričali zvuči logično. Neko drugi mora sjesti ovdje odgovoriti na to pitanje. Jesu to bili politički pritisci? Što je bilo? Moje osobno mišljenje, nije tu puno politike. Tu možda najviše djeluju oni čiji je nazivnik opstrukcija. Često mijenjanje ravnatelja znači diskontinuitet čelne osobe. Tako da onda neki drugi mogu kolo voditi. To nema smisla. Treći izvor prekovremenih sati je relativno loša infrastruktura na otoku. Znači, mi smo prošle godine imali prekid napajanja strujom. Mi uzmemo oko 2.100.000 kuna svojih nam primaca. Oni na tom otoku moraju ostvariti neke prihode, je li tako? Dakle, oni moraju pripremiti određenu hranu. Tu su hranu doveli i negdje je skladište. Kad nema struje, sve će to propast. Propuštena dobit i sljedeće stvari su ogromni gubici. Kada smo to uspjeli sanirati? Zahvaljujući gospodi iz HEP-a, velike pomoći gospodine Matage Radića i našim ljudima koji su ostali duže tamo, pa su ostvarili neke prekovremene i neke simulacije, mi smo na jednoj strani mogli imati gubitke par desetaka tisuća kuna ili 100.000 kuna, ali smo sa par tisuća kuna uspjeli sa svojim ljudima riješiti taj problem. Zašto su vas onda nastojali maknuti? Da to tako nekako kažemo. Kome ste smetali? Pa vidite, ja znam, ali mislim da sam vam načelno odgovorio. Dobro, poslušat ćemo što je gradonačelnik rekao o svemu tome, pa se vraćamo u studiju onda po komentare, naravno. Pa mislim da sam jasno istaknuo stav grada Dubrovnika, gradske uprave grada Dubrovnika o načinu postupanja i ponašanja za neko buduće razdoblje. Dali smo i nekako vrijeme prilagodbe i neke obveze kako upravnom vijeću, tako i samom ravnatelju koji je izvršitelj i očekujemo puno dobrih stvari u lokrumu da se dogode u narednom razdoblju. A ako se one dogode, onda ćemo i o tome razgovarati. Ajdemo pozitivno, dajmo priliku da vidimo da se neke stvari promijene na bolje. Evo, uskoro će se usvojiti i nova sistematizacija radnih mjesta na Lokromu, za koju su mnogi govorili da je ona bila jedan predmet smutnije. Sad kad to riješimo, onda više nema alibi priča. Evo ga, čuli smo što kaže gradonačelnik prije nekog određenog vremena. Komentar na sve ovo, jeste li sad izgledali sve te odnose sa gradonačelnikom? Da je gradonačelnik 100% u pravu, a da je sada na njemu da provjeri jesmo li to napravili, ja mislim da jesmo i vjerujem da je onda to na zadovoljstvo i gradske uprave i gradonačelnika, mene i upravnog vijeća. Ukratko, sistematizacija, što to točno znači? Jeste li je napravili kako pa treba, to točno znači sad, sad je stupila na snagu? Da, od 1.11. je ona stupila na snagu, provedena je i mislim da smo dobili bolju strukturu, organizaciju ustanove i bolje upravljanje. Jasno da, ispričavam se, zbog nahlade, da je vrlo kratak period da bi se ti rezultati mogli prepoznati. Znači, tu se radi 11, 12, prvi mjesec, 3,5 mjeseca, jeli? Ali definitivno ja vidim da već to funkcionira. Dakle, drugačija struktura, je li bilo potrebno onda zaposliti, otpustiti neke ljude? Kakve su bile posljedice? Niko nije otpušten i tu je i odgovor na neki gnjev nekih ljudi. Niko nije pošao. Je li tako? Kroz sistematizaciju, kroz primanja i kroz one primjere u pasivnom dežurstvu i gomilanju radnih sati, rekli smo da
da ljudi ne mogu imati manja primanja, nego to treba svesti u zakonski okvir, naći načine. Sistematizacija je za mene značila da mogu zaposliti neke kadrove. Znači, jedan od problema je bio da nismo imali stručnog suradnika za nabavu, javnu nabavu. Pa smo proveli taj natječaj. Dakle, nije postalo to radno mjesto postalo, i tako dalje. Odnosno, postojalo jedno kombinirano radno mjesto. Vi rekli ste da sam došao 4.5.2018. Osoba koja je imala dvojaku funkciju, znači jedna vrlo vrijedna i draga djelatnica, je, čini mi se, neđe pošla na godišnji odmor nakon par mjeseci, pa potom na bolovanje i na kraju prešla na jedno drugo radno mjesto. Tada smo se nadali, to je bio siječanj 19. provesti tu sistematizaciju za mjesec, dva, tri, uzeti taj kadar. Eto ga, proveli smo je tek u 11. a zaposli u drugom. Znači, to onda ima nekakve konotacije na te neke druge događaje. Što se tiče pomorskog prijevoza, tu smo još i godinu prije uspjeli imati duple posade. Jasno, čuli smo neke brojeve, neke prihode, učestale ove linije brodske, sve to znači više radnih sati, ili imaš više izvršitelja ili imaš prekovremene, pa je onda i tu jasno što ti je raditi. Dakle, sve biste ponovili onako kako se dogodilo, sve biste ponovili, nema tu nekog... To je i fraza, da, sve bih ponovio. Mislim da nije bilo opcija drugih. Idemo na kratki predah, pa reklama, pa se vraćamo u studiju. Da. Natrag smo u studiju, nastavljamo s emisijom 1 na 1. Moj gost je i dalje ravnatelj javne ustanove Rezervat Lokrum, Ivica Grilec. Evo, razgovarali smo malo o toj sistematizaciji. Koliko ima zaposlenih u javnoj ustanovi Rezervat Lokrum? Trenutno ih ima 60. Prije nekoliko mjeseci ih je bilo 50 ili prošle godine ih je bilo 50? Mislim da je dugo ih bilo 54-5. Na koje pozicije su onda ti ljudi sad novi došli? Dva vatrogasa, jučer. Iz razloga... Aha, dakle, najnovije sada brojke, 60. Da, najnovije su to brojke. Upravitelj stroja prije 10 dana, stručni suradnik za nabavu i EU fondove prije 3-4 tjedna, prije može biti 2 mjeseca imamo i administratora za opće poslove, što je isto bilo upražnjeno i to bi bilo uglavnom to recentno, s tim da imamo sad otvoren natječaj za prodavača. Pa to vam je opet u svezi sa svim mogućim prekovremenima i usklađivanjem, jer ja vjerujem da su građani vide ko nama radi na mulu i da vide dvije gospođe koje rade i rade u Lugarovoj kući. Imate li problema sa nalaskom radne snage? Javljaju li se ljudi na natječaj? Pa ljudi se javljaju, ali ne baš previše. Imamo isto tako otvoreni natječaj za vrtlara, za čistače i to bih htio reći. Dakle, i tu ćemo ići ne samo da se uskladimo sa zakonom po pitanju prekovremenih sati, broja uopće sati u fondu, već i na to da imamo bolju uslugu. Znači, naše prodavačice isto tako održavaju sanitarne čvorove. Što je jasno da dvije osobe ne mogu kvalitetno raditi pod tim brojem posjetitelja i o tako dugom periodu otvorenosti otoka. Vidite kakva su na ljeta, koje su temperature mora, turizam, Bogu hvala, raste iz godine u godinu. Isto tako, ako imamo toliko posjetitelja, onda imamo i određeni otpad koji treba prikupiti i odnijeti sa otoka. Pa isto tako, ako nemamo pokriveno sa smjenama, nisu baš svi kulturni koji dođu na otok, pa bace napod na kantu, pa bilo bi bolje da imamo i te ljude dežurne i da ostaju dulje raditi, da neki dođu ranije na posao i ranije odu, a neki dođu kasnije odu. Tako da ćemo gledati i unaprijediti naše usluge u svakom pogledu. Priča se da su dosta i dobre plaće na Lokrumu i da postoji ti bonusi zbog kojih vas se čak i teretilo, pa zatim božićnice, naknade za, odnosno bonovi za Uskrs. Pa gledajte, ja vjerujem da mi u skladu mi ostvarujemo dobre rezultate i ja vjerujem da je na otoku Lokrumu dobro raditi. Da su to neka ekstra primanja, nisu. Moramo ostati u kontekstu
gradske uprave, jer naš osnivač je grad Dubrovnik. Koje su prosječne plaće? Imate li tu brojku otprilike? Pa ja baratam s nekim drugim brojevima. Ja mogu reći da su naši koeficijenti najčešće oko 1,15, to je jedan prosječan koeficijent, ima ih 0,8, 0,9, 1,45, 1,65, ali je to za bruto dohodak i osnovicu 7,550, pa mislim da se to vrlo lako izračuna. Je li istina da je otprilike neto plaća prosječna 7000 kuna? Mislim da je tako. Mislim da je tako. To su dosta dobra primanja za hrvatske uvjete. Pa čujte, ajde da budem iskren, mislim da to ljudi kvalitetno i odrade, da je to najbitnije. Mislim da je važno da to naši posjetitelji i sugrađani prepoznaju i onda će sve biti u redu. Moguće da su naše plaće nešto više, ali to onda moramo i kroz rezultat to stvariti. Kako ja, tako voditelji i tako svi djelatnici. To se špekuliralo o tome da provodite samovolju, da zapošljavate ljude koje znate. Govorim o konkretnom slučaju za koji sigurno ste vas sad podsjetili na njega. Da ste zaposlili osobu koja je imala samo osnovnu školu, kasnije ste to demantirali. Dobro. Rekli ste da nije osoba radila ni jednog dana. Dobro. Sad ovako osvrt na cijeli taj slučaj, cijela ta situacija. Klasična šema. Kao što sam spominjao na početku ovog intervjua, a opstrukcija, ali neću se ponavljati. Niti jednog dana ta osoba nije radila. Istina, zašto je uopće dolazila u obzir ta osoba? Zato što je procjena bila da bi mogla raditi ta posao. Ono što bez sam ja vidio, određene sve dokumente uvijek na kojima je pisalo SSS, što bila srednja stručna sprema, uz adekvatno tumačenje, a svjedočbu smo ostavili rok 2-3 dana da se donese, uz adekvatno tumačenje iz škole u kojoj je to završeno, vidjeli smo da nije to srednja škola, da nema status srednje škole i čovjeka nismo zaposlili. Nije radio niti jednu sekundu. Je li istina da vam je to bio poznanik ili prijatelj ili od prijatelja? Čovjeka netko poznam, ali mislim da je pitanje koje se provlačilo da mi susjed. Oni koji su mi podmeću su mi susjedi, a ja živim u Riječkoj. Nemate baš dobre susjede onda? Da vam imam tako jako podmeću dobre susjede. Imam jako dobre susjede, ali sam htio reći da čovjek nije moj susjed. Dobro, jeste li zaposlili novog stručnog voditelja? Nisam sigurna za što se točno tražilo. Bio je raspisan natječaj u siječnju. E, bravo. Stručni voditelj je druga najvažnija pozicija u našoj ustanovi. Dokle je stanje prirode i ciljevi prirode, zadaci koji takav to radno mjesto nose, se ostvaruju, onda je i poslovanje firme, javne ustanove Rezervat Lokrum dobro. Znači, ono se mora gledati dvojako. Znači, na stranu prihodi i naša obaveza da to vratimo na otok i zadovoljstvo posjetitelja, kako stranih, tako i domaćih. Stanje prirode je bitno. U ovoj sistematizaciji mi smo jačali i stručnu službu. Tu smo samo za sada zaposlili stručnu suradnicu za ekologiju prošlo ljeto. Prethodno je u prethodnom mandatu bio zaposlena stručna suradnica za šumarstvo. Imali smo stručnu voditeljicu. Tako je ta krenula priča. Kada se neko prije par godina sjetio da bi to tako trebalo biti i uskladiti se sa Zakonom o zaštiti prirode. Stručna voditeljica istekao mandat negdje u kolovozu, kako je ona bila i VD ravnateljica u jednom periodu početka 2018. godine, tako vam se taj staž priznao i mislim da je negdje isteklo sa 1.11. i tada smo raspisali prvi natječaj. I ja vas moram izvijestiti da to odlučuje upravno vijeće. Ono, kad sam već tu, mogu reći da je on ponovljen drugi pa treći put, da aktualna stručna voditeljica dalje vrši dužnost tu. Znači, nitko se ne javlja na taj natječaj? Pa evo, nisam pogledao sad zadnji taj natječaj. Bila je jedna prijava jedne osobe, ali vjerujem da je vijeće procijenilo da ne zadovoljava i nije to moja odluka nego upravnog vijeća. Kako je vaš odnos sa upravnim vijećem? Moj odnos sa upravnim vijećem je vrlo dobar. Vrlo dobar. Znači, nema nikakvih nesuglasica. Špekuliralo se o tome da se ne slažu baš sa nekim vašim akcijama. Zapravo, djelovalo je kao da je cijela ona situacija vezana za bonus potaknuta baš od strane upravnog vijeća. Gledajte, upravno vijeće upravlja, a ja kao ravnatelj izvršavam, provodim. S tim da je komunikacija vrlo dobra, ona je bolja od prošle godine, a ni prije nije bila ne znam kako loša. Ostalo su špekulacije.
Dobro, vi to tako nekako odrješito kažete. Puno ste toga onako mistificirali, ali nema veze, demistificirat ćemo mi drugom prilikom. Vaše se ime spominjalo također, naravno, u kontekstu kupnje bivše zgrade Lučke kapetanije. Zgradu na kraju niste kupili, to je zgradi nije kupio. Prodana je za cifru manju od one koju ste vi zapravo namjeravali potrošiti. Zato ne vi osobno, mislim na grad Dubrovnik. Što se dogodilo? Pa evo, ja moram biti iskren da prvenstveno javna ustanova Rezervat Lokrum radi u vrlo uprava, u vrlo neadekvatnim uvjetima. Imate prostorije na Pločama? Pa tako, to je jedan stančić, ja ne znam, od 60 kvadrata, koje je zadnje ulaganje vjerojatno izvršeno prije 40 godina i postoji potreba za boljim rješenjem. Sama ambicija toga je bila da se neka vrijedna nekretnina direktno i indirektno stavi vlasništvo grada. Ravnatelj je sad ovaj, gradonačelnik trenutno onaj. Vlasništvo bi grada bilo i građana Dubrovnika na nekom vrijednom nekretninom. Taj proces je na određen način proceduralno zapeo bio, jer je sukladno određenim legislativi trebalo je napraviti procjenu procjeniteljskog vijeća o vrijednosti nekretnine, koje je sastavljeno od stručnjaka. Oni su dali svoju ocjenu da to nije adekvatna cijena koju smo mi bili spremni platiti. Međutim, tržište je kasnije to demantiralo, jer je u roku od mjesec dana nakon puštenja u prodaju vrlo slična cijena. Dosta zapravo manja cijena, za milijun kuna niža. Pa dobro, sigurno moramo biti odgovorni. Ali milijun kuna nije baš malo, za mene, za vas. Ne, u pravu ste to. Mislim da je manja za 100.000 eura, što bi bilo 750.000 kuna. To je jedna stvar, ali koliko se ja sjećam, postoji cijena za odmah i postoji cijena kad te neko čeka godinu dana, ko što su čekali nas. Jer to je jedna ugledna familija koju ja jasno nisam upoznao, koja je očito imala ambicije da to pređe u gradsko vlasništvo, ne u privatno vlasništvo i ne nužno u komercijalno vlasništvo. Ok, svađam da radite u neadekvatnim uvjetima. Nema tko nije došao kod vas u prostorije i začudio se uistinu na starost tih prostorija. Ali zašto baš ta zgrada u kojoj biste nakon morali uložiti i u obnovu nekih 15, 16, neki su čak spominjali 17 milijuna da bi sve ukupno to bilo sa kupnjom i preuređenjem. Jer ima neka druga prostorija. Vi biste uselili tamo tek početkom 2021. Pa mi smo mogli to i prije napraviti. Jeli, nije to baš tako. To baš su sve nagađanja. Ma da, ali 2021. Prije, mislim da prije, ali dobro, vjerojatno ste vi to se pripremili, ali u svakom slučaju to je bila četvrta nekretnina koju sam ja osobno pogledao u tom momentu. Vi znate da smo u ingerenciji 30.000 kuna. Ja sam to iskomunicirao, s kim sam trebao iskomunicirati. Krenuli smo u taj proces. Ja i dalje mislim da je svaka nekretnina toga oblika u Dubrovniku, obzirom da je ovo relativno mali grad, dosta onako unikatna. Tako da ne proda se 50 takvih zgrada godišnje. Tako da i onda cijena može varirati od slučaja do slučaja. Samo najbolje onda za zaposlenike Rezervata Lokrum. Gledajte, ja govorim da prostori nisu adekvatni i da bi trebali biti bolji. Vi možete slobodno doći sutra ujutro pogledati na što liče ti prostori i koliko ljudi radi u tom radnom prostoru. Dobro, imate li sad onda neko rješenje za prostore? Ja mogu samo reći da ustanova ima ambicije da ga nađe. U ovom momentu nisam fokusiran na to, jer ide nam otvaranje sezone, završavaju se dva ogromna projekta, ja osobno nisam fokusiran na to. Znači, vijesti možemo očekivati tek nakon sezone, otprilike, kad ćete se malo fokusirati više na to? Pa ja se nadam prije. Nadate se prije, znači nešto se sprema. Slušajte, treba raditi. Idemo na kratki predah, nekoliko reklama, pa se vraćamo u studiju. I natrag smo u studiju posljednjih nekoliko minuta, naravno samo u ovom izdanju emisije, sa ravnateljem javne ustanove Rezervat Lokrum, Ivicom Grilecom. Evo ovako, spominjali smo ulaganja od strane rezervata, odnosno ulaganja sa vašim prihodima, kojih će naravno, nadajmo se, biti ove godine 40 milijuna. Što biste nam rekli o projektu povijesnih vrtova Dubrovačkog područja, potpisan je ugovor, što se događa? To je trogodišnji projekat, on je jako dobar projekat, dobra ideja.
i ova je javna ustanova, to uopće nije poznato javnosti, jako puno truda uložila da taj projekat zaživi. Naime, on je predviđao, znači vrijednost tog projekta što se tiče Lokruma je 9,6 milijuna kuna, 70% su sredstva Europske unije, 30% su kako se to već raspodjeljuje, što je 70, što je 30%, 2,9 i tamo je 6,7 milijuna kuna. No, međutim, prema obradi onu koju sam ja proveo, najvažnije stavke tu su i novosti gradnja novog broda, određenih gabarita, o kojem postojalo ugovor 5 rečenica. Dužina, dubina, gaz, hibridni pogon i tako dalje. Kapacitet i katamaran. Što se tiče pametnih spremnika, koji su bili planirani vrijednosti 3 milijuna kuna, a brod je bio planiran 2 milijuna 200 tisuća kuna, istraživanja tržišta su pokazala da prva sljedeća cijena za brod bi bila 5 milijuna kuna do ponuda od 11 i 12 milijuna kuna od relevantnih hrvatskih pa čak i inozemnih ponuđača. Taj brod, mislite na onaj brod koji bi trebao ploviti od Arboretuma do Lokruma? Koji će se vrlo brzo raspisati natječaj. A pametnih spremnika za odvojeno prikupljanje otpada na javnim površinama, 30 duplih spremnika je bilo puno više nego što ih je grad Dubrovnik prošle godine uopće imao. A ako grad Dubrovnik ima 42 tisuće stanovnika i preko 20 tisuća postelja u hotelskim kapacitetima i preko 20 tisuća postelja u privatnim kapacitetima, i ako imamo kruzere, i ako imamo jednodnevne posjetitelje, doćemo do brojke 100 tisuća i manje spremnika i na Lokrumu recimo do 2-2,5 tisuće i više spremnika. Vidite nesrazmjer. I onda smo se odlučili u javnoj ustanovi raditi realokaciju sredstava. To je jedan mukotrpan proces koji je... Pogotovo kad se tiče europskih sredstava. I uspjeli smo to napraviti. To i gdje su sada relocirani? Relocirani su sredstva na brod. I mi na brodu sad imamo nepunih 4,5 milijuna kuna, a uspjeli smo reducirati sredstva kroz optičku mrežu boljim upravljanjem, projektom, nepreklapanjem nekakvih paralelnih radova. Iskoristili smo gradnju hidranske mreže. I kad će taj brod onda biti gotov? Kad će on ploviti na toj relaciji? Ja se nadam iduće ljeto. Znači, ako bude sreće, iduće ljeto. Očekujete li interes ljudi za tu relaciju? Gledajte, cilj tog projekta je stvaranje novog turističkog proizvoda, a to bi bio povijesni vrtovi dubrovačkog područja. U tom kontekstu su Arboretum Trsteno, gdje imamo ogromnu pomoć lokalne samouprave, gospodina Boškovića tamo, koji je prepoznao to kao važan projekat za svoje mjesto, a grad je i prepoznao to kao važan projekat za cijeli grad, i botanički vrt na otoku Lokrumu, koji će jasno ove godine biti predstavljen javnosti nakon revitalizacije koju upravo privodimo kraju. To će biti moment da se ponudi našim posjetiteljima na emitivnim tržištima i neka nova vrijednost ovoga našega grada, da se bolje upravlja sa destinacijom, ali mi smo tu neki dionici koji dajemo svoj doprinos. Ja bi sad mogao reći nekakve druge stvari, ali o tome neka kaže direktorica turističke zajednice Dubrovnik, koja je isto partner na tom projektu. Kad smo kod interesa javnosti, zanima me, postoji li interes za jednu od usluga koje nudite, a to je zakup, cjelodnevni zakup cijelog otoka. 800 tisuća kuna u samoj sezoni, u ostalim dijelovima godine nešto niža cijena. Ima li ljudi koji uistinu zakupe cijeli otok? Pa tu i tamo. Mislim da sam u 2 godine bio određen jedan interes koji nije zaživio. Ja osobno, recimo, nisam prijatelj toga. To vi ćete vidjeti znači, po cjeniku. Znači, ne oglašavate tu uslugu u tom Ma smislu? Ne. Ona je javna, ali vi ćete vidjeti u cjeniku da to vrijedi 800 tisuća kuna. Ja sam prije 2 godine postupao na mandat na jednoj lokalnoj televiziji, rekao da mi nije jasno i ne bi znao procijeniti što bi to značilo da zatvorimo Lokrum za naše sugrađane taj dan i da sam osobno protiv toga. Ali isto tako, sjetit ćete se brojnih donacija iz 2018. godine, od kojih je jedna išla i prema nabavci digitalnog mamografa. Ako
tim novcem, recimo, spasimo bilo koji život i pomognemo, opet je vrijedno. Tako da je to dvojako. Nema nekakvog interesa i ja mislim da je opredjeljenje javnosti i upravljačke strukture da to i nisu neki naši ciljevi. Ako ih je bilo u prošlosti, ako su nam donijeli neke benefite, onda će to biti novi dan pa će se to adekvatno vrednovati i donijeti prava odluka. Imate mogućnosti snimanja za vjenčanje, slično, imali interese za to? Tako, ja mislim da je taj interes izrazitih zadnjih godina, obzirom prema informaciji koju ja imam, da su druge kuće, prvenstveno hotelske, to, kako bi rekao... Unijeli u ponudu? Nisu unijeli, nego oni više ne nude, pa je sužen taj izbor. Tako da, ja bih rekao sljedeće. Mi tu nismo puno zainteresirani u komercijalnom smislu da dižemo te najmove dnevne ili lokacija. Naš interes da dobijemo adekvatan marketing i da doprinesemo ukupnoj turističkoj ponudi grada Dubrovnika. Imaju i pojedini, naravno, problemi koji vas muče na Lokrumu. Jedan od njih, više ste puta u medijima, isticali su kunići koji očito ima previše. Dobro. U čemu je problem? Pa, možda je sad prilika reći sljedeće. Problem je u tome što nije proveden program zaštite divljači. Kako bi se ta jedna nekom neodgovornom akcijom nekih ljudi u nekom vremenu, alohtona i agresivna vrsta na postojeću hortikulturu, a da ne pričamo o potrebama revitalizacije botaničkog vrta, izmjestila s otoka Lokruma. I to je to. Dobro, znači potreban je taj plan. Taj plan se treba graditi, plan upravljanja šumske vegetacije koji bi uključivao taj plan upravljanja, ne, tako? To je druga priča. To je program zaštite divljači i njega treba provesti. Dobro. Nije bilo dovoljno... Znači taj plan je gotov i njega također treba provesti. Tako, treba ga provesti, bit će provesti. On ima sve moguće zakonske suglasnosti i on mora biti proveden. A ovaj drugi plan koji ste spominjali vezano za kuniće, je li vi trebate inicirati njegovu izradu ili kako to funkcionira? Ne, on je već napravljen. Njega treba samo provesti. A kad će se onda provesti? Provešće se. I u kojem smislu? U smislu... Samo relokacije. Realokacije. Pitam vas s razlogom, zato što na internetu se može vidjeti jedna peticija koja traži da se spriječi ubijanje kunića. Očito je netko zaključio da bi došlo do ubijanja. Nema apsolutno nikakvog ubijanja u tom programu. Mi smo se odlučili za realokaciju živih, ni na koji način oštećenih jedinki, što su potvrdili i inspekcijski nalazi koji su provedeni nedavno. Relocirani su nedavno i tovari. Jesu. Oni su dobro, navodno, na Pelješcu su. Eto, vi ste rekli da jesu. Ja ću reći sljedeće, da su oni bili na otoku iz meni nepoznatih razloga i nije to ne znam kako bitno, ali je svakako bitno da ćemo mi jedan tako vrijedan prostor od 10.000 kvadrata povijesnih lazareta na Lokrumu otvoriti za posjetitelje na način da to bude jedna oaza mira, da se tu može provesti neko. Što će točno biti tu kad kažete oaza mira? U ovom momentu, za ovako kratak period, imamo namjeru možda staviti kakvu ležaljku ili možda neki baldahin, da se može pročitati nekakva knjiga. Pazite, u jednom gradu pročitati knjigu u jednom povijesnom masliniku, ja vjerujem da će to biti prava stvar. A do sada su to koristili 4 magarca, tako? Lijepa naša tovara. Njima je svakako bolje, to ste vi sami rekli. Pa tako su rekli, sa Pelješca da im je uglavnom dobro, sa Prevlake su došli kod vas, odnosno na Lokrum, 6 godina su bili tu, sad su počeli na novu lokaciju, nadamo se da će im nastaviti biti dobro. Apsolutno. Često ste u medijima, ali u nekim objašnjavanjima, komentarima, izjavama, kako biste ocijenili svoju komunikaciju sa medijima? Pa gledajte, ja sam u prethodnoj sistematizaciji imao radno mjesto koje je kolegica napustila, koje je znači određeni PR. Osobno mislio sam da i dalje mislim da je to biti zadaća ravnatelja. Ja se nadam da će javnost prepoznati što sve radimo na Lokrumu, da će cijeniti taj rad, a mediji i komunikaciju sa medijima možemo malo unaprijediti, to je to. Bitno je što se radi, meritum stvari je bitan, a šta reći na to
kada ti neko kaže, kao i zadnjoj objavi na društvenim mrežama koju sam vidio ovo popodne, vezano za obnovu botaničkog vrta, gdje sam pročitao, kaže, nova betonizacija na Lokrumu. Da li išta ovome zna Institut za more i priobalje? Institut za more i priobalje, Sveučilište Dubrovnik, rektor Burum, bivši ravnatelj i sadašnji ravnatelj, kao i upraviteljica botaničkog vrta, gospođa Katja Dolina, je upoznata sa baš svakom akcijom u botaničkom vrtu. Što više, ona je sudjelovala u projektu izradi botaničkog vrta koji su radili renomirani projektanti, gospodin Roman Šilje, njegov suradnik projektant Milan Štrbac. Isto. Još malo imamo, do kraja ćete nam samo spomenuti što ćete točno vratiti u botanički vrt. U botanički vrt će se obnoviti svih 725 metara staza kako su i bile. Oni će se unificirati. Isto tako, svo bilje, bit će izvršeni arborikulturni i hortikulturni radovi, znači uklanit će se ove vrste koje su doživjele svoj kraj, bilo da su stari, bilo da su ekstremne vremenske prilike. Oni su dovedene zapravo iz dosta dalekih krajeva. Tako, to je bio svoj vrstan i znanstven čak pokus aklimatizacije stranih vrsta u ovoj klimi. Možemo pričati je li taj pokus uspio ili nije, da li su određene klimatske promjene imale svoje negativno, jesu sigurno, bilo one hladne kao one ene zime ili velike suše temperature kao ovoga ljeta. Da li je tlo zakiseljeno, kažu da jes, vjerujem da jes. Da li isto tako negativan utjecaj imalo neadekvatno upravljanje kroz godine, bilo u periodu ratnom, bila ratna oštećenja, jes. Došlo je vrijeme da se napravi nešto novo. Mislim da ćemo imati što pokazati. Otvorenje kad ste rekli? 11.4. planirano. Dobro, svakako se radujemo nekim novim projektima, novom pogledu. Onaj ja se nadam. Stari botanički vrt nije bio baš na hvalu. Ja se nadam da ćemo imati što vidjeti. Ja sam uvjeren u to, uopće ne sumnjam. Pred vama je još jedna, dakle, izazovna godina. Spremni za nju. Apsolutno. Spremni za sezonu i sve ostalo. Jesmo. I ja i svih 60 djelatnika otoka Lokruma smo definitivno spremni za to. Hoće li biti 65 ili 70 djelatnika sljedeći put kad mi dođe do emisije? Pa da vam budem iskrena. To može ovako biti protumačeno i na jedan negativan način, što mislim da nije vaša namjera. Mi moramo dati uslugu i bolje upravljati otokom i time ćemo se voditi, ničim drugim. Puno vam hvala na gostovanju. Hvala vam. Prvo, nadam se, ne i posljednje. Hvala vam. Poštovani gledatelji, hvala i vam na pažnji. Svakako ostanite i dalje uz program Dubrovačke televizije.